Hvaljeni su si Marija, braće i sestre, evo nas i na 4. vasmenu nedjelju zajedno okupljeni kako bismo motivirali jedni druge na čitanje Božje riječi svakoga dana, kako bismo tražili remu za sebe, ušli u Božju prisutnost i molili po 5 točaka. Krenimo sa himnom Duhu Svetomu, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. O dođi stvorče duše svet, pohodi duše vjernika, poteci višnjom milosti u grudi što nos stvori ih. Ti nazivaš se tješitelj, blagodat Boga svevišnjeg, studena živi, ljubav, plam i pomazanje duhovno. Darova 7 razdaješ, ti prste desne očeve, od vječnog Oca obećan, ti puniš usta besjedom. Zapali svjetlo u srcu, zadahni dušu ljubavlju, u nemoćima tjelesnim potkrepljuj nas bez prestanka. Dušmana od nas otjeraj i postojani mir nam daj. Ispred nas idi, vodi nas, da svakog zla se klonimo. Daj Oca da upoznamo i Krista Sina njegova i u te duha njihova da vjerujemo sve u dilj. Sva slava Ocu vječnomu i uskrslomu Sinumu sa tješiteljem presvetim, nek bude sad i uvijeke. Amen. Pročitat ćemo prvo čitanje, čitanje dijela apostolskih. Na dan Pedesetnice, Petar zajedno s 11 ustade, podiže glas i prozbori: Pouzdano neka znade sav dom Izraelov da je toga Isusa, kojega vi razapeste, Bog učinio i Gospodinom i Kristom. Kad su to čuli, duboko potreseni, rekoše Petru i drugim apostolima: Što nam je činiti, braćo? Petar će im: Obratite se i svatko od vas neka se krsti u ime Isusa Krista, da vam se oproste grijesi i primit ćete dar Duha Svetoga. Da za vas je ovo obećanje i za djecu vašu i za sve one iz daleka koje pozove Gospodin Bog naš. I mnogim je drugim riječima još svjedočio i hrabrio ih: Spasite se od naraštaja ovog opakog. I oni prigrliše riječ njegovu i krstiše se, te im se u onaj dan pridruži oko 3000 duša. Riječ Gospodnja. Braće i sestre, zaustavite video, pročitajte još koji puta prvo čitanje, osluhnite što ono vama progovara. Čitamo događaj sa dana Pedesetnice. Pouzdano neka znade sav dom Izraelov da je toga Isusa, kojega vi razapeste, Bog učinio i Gospodinom i Kristom. Braće i sestre, sjetimo se svetog Petra. Kada je zatajio Isusa, bojao se ići za njime. Sjetimo se koliko se kajao, koliko se teško osjećao zbog svega. Sjetimo se kako je Isus rekao da će on biti onaj koji nosi ključeve, da će on biti poglavar crkve. Vidimo s kojom hrabrošću on danas nastupa. Vidimo kako je njegova vjera postala duboka i kako je ta vjera donijela puno plodova. Donijela je odvažnost, donijela je sve ostale milosti koje nosi. Tako, braće i sestre, i mi gledajmo produbiti svoju vjeru, a ne možemo je produbiti ako nećemo biti u konstantnom doticaju sa Božjom riječju, sa Bogom, sa Isusom Kristom u našoj meditaciji koju svaki dan imamo. Dakle, budite disciplinirani u svakodnevnom čitanju Božje riječi, jer se tako izgrađuje odnos, produbljuje se vjera. Na taj način mi možemo reći: ja ti vjerujem, ja se mogu na tebe osloniti. Zato jer se družim s tobom, zato jer si ovdje svaki dan. Kaže Isusa Krista, koga vi razapeste, bez imalo straha upire prst u njih i govori: vi ste ga razapeli, a Bog ga je učinio Gospodinom i Kristom. Dakle, on je pomazanik, Krist je pomazanik i Gospodin gospodarom. On gospodari svime, gospodari tvojim i mojim životom. Isus gospodari našim obiteljima, našom crkvom, našim zajednicama, jer mu je Bog sve povjerio. Dakle, braće i sestre, osvijestimo i mi: Isus je Krist.
pomazanik Božji, sin Boga živoga. On je gospodin, gospodar svega, gospodar moga života. Ako je on gospodar moga života, onda mi je jedino biti u poniznosti i podložnosti svome gospodaru, osluškujući što moj gospodar želi, kamo da idem, što da radim i gledajući udovoljiti svome gospodaru, jer je on dobar gospodar. Onaj koji je i u istini, u ljubavi, u ljepoti i dobroti, onaj koji je sebe dao za mene. Pazite, imati gospodara koji je dao svoj život za svoje sluge, za one koji su njemu podložni. Kad su to čuli, duboko potreseni, rekoše Petru i apostolima, duboko potreseni nad svojim grijehom. Braće i sestre, i mi smo Isusa razapeli, jer on kada je išao na križ, on je imao u svom vidnom polju i tebe i mene. I tebe i mene, i sav rod. Bog je imao i tebe i mene u svome planu. Dakle, braće i sestre, i mi budimo duboko potreseni našim slabostima, našim padovima, našim izdajama svoga Boga, Isusa. Budimo duboko potreseni i zapitajmo se najvažnije pitanje koje nam se pitati, a to je što nam je činiti? Što nam je činiti, Isuse? Što mi je činiti, dobri moj Bože? Reci mi, pokaži mi, stoj pred Isusom i moli da ti otkrije, jer Gospodin ti sigurno to i želi otkriti, zato što želi da vršiš svoje poslanje, da vršiš volju Očevu. Što mi je činiti? Pitaj Isusa. I sama svako toliko pitam Isusa, što ti želiš od mene? Dakle, propitujmo. Kada god nismo sigurni kojim putem krenuti, stani, zapitaj se. Naravno da se pitamo što Gospodin hoće u svakodnevnoj situaciji, u svakodnevnim odlukama, ali i na životnim prekretnicama. Zaustavi se i pitaj Gospodina što ti želiš, što je meni činiti. Neka ti Gospodin otkrije tvoje poslanje. Tvoje poslanje je utisnuto duboko u tvome srcu. Osluškuj svoje srce, osluškuj Božji glas. Što mi je činiti? Jako važno pitanje. Obratite se i svatko od vas neka se krsti u ime Isusa Krista da vam se oproste grijesi i primit ćete dar Duha Svetoga. Znači, obratiti nam se, krstiti u ime Isusa Krista da nam se oproste grijesi i primit ćemo dar Duha Svetoga. Braće i sestre, prvo nam je okrenuti svoje lice prema svome Bogu, pokajati se za svoje grijehe i odlučiti se ne griješiti više. To je obratiti se, ne griješiti više. Promijeniti svoje neke životne loše navike koje imamo. Obratimo se, promijenimo se, počnimo živjeti u skladu sa Božjim zakonom, sa Božjim glasom, sa Božjom voljom za naš život. Duboko u svojoj nutrini mi itekako znamo što je to i kako je to. Dakle, obratimo se, obraćajmo se svaki dan nakon svakog pada obratimo se, a obraćamo se tako što ulazimo u ispovjedaonicu, što se ispovjedamo, što se kajemo za svoj grijeh, što izlazimo iz te ispovjedaonice potpuno lagani poput anđela i želimo ne griješiti više i nastojimo ne griješiti više, nastojimo promijeniti svoj put da ne bismo opet upali u tu rupu. Znači, zaobićemo tu rupu, ako ikako možemo, nastojat ćemo. Krstiti nam se u ime Isusa Krista, znači krstili smo se, braće i sestre, mi smo dobili oprost od istočnog grijeha, od svih grijeha. Ali krstiti se u ime Isusa Krista znači i pripadati zajednici, crkvi. Obratimo se, pripadajmo svojoj zajednici, uključimo se u svoju zajednicu. Gledaj djelovati u mjestu u kojem živiš, u župi u kojoj živiš, tamo se uključi. Reci koje talente imaš. Pitaj možeš li se priključiti ovoj ili onoj zajednici.
Primit ćete dar Duha Svetoga. Primit ćemo dar kada ćemo biti u podložnosti Gospodinu, kada ćemo biti u vjeri. Primit ćemo dar zato jer hodamo u vjeri i dobivamo brojne milosti, kao što smo čitali za Stjepana neki dan. Spasite se od naraštaja ovog opakog. Braće i sestre, spasite se od naraštaja ovog opakog. Znamo koliko je opak naraštaj u kojem mi danas živimo. Znamo kako se izvrće istina. Znamo kako se potiče na sve ono što nije Božje, na ono što je od kneza tame. Spasite se od naraštaja ovog opakog. Spasimo se od naraštaja ovog opakog, živeći kraljevstvo nebesko već sada ovdje na zemlji, živeći u skladu sa zakonom toga kraljevstva nebeskoga, živeći u zajednici, u kršćanskoj, katoličkoj zajednici, živimo u krugu svoje i obitelji i svoje crkve, ali maknimo se od naraštaja ovog opakog, maknimo se od narativa ovozemaljskog, maknimo se od grijeha, maknimo se od straha, od samovolja, od taštine i uđimo u istinu, u ljubav, u ljepotu i dobrotu, u karakter Božji. Evo, braće i sestre, sada ćemo pročitati retke iz 23. psalma. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudjevam. Na poljanama zelenim on mi daje odmora, na vrutke me tihane vodi i krijepi dušu moju. Stazama pravim on me upravlja radi imena svojega. Pa da mi je i dolinom smrti proći, zla se ne bojim, jer ti si sa mnom. Tvoj štap i palica tvoja utjeha su meni. Trpezu predamnom prostireš na oči dušmanima mojim. Ulje mi glavu mažeš, čaša se moja preljeva. Dobrota i milost pratit će mene sve dane života moga. U Gospodnjem ću domu prebivati kroz dane mnoge. Mnogima je poznat ovaj psalam. Ako ne znate, naučite ga napamet i opjevan je puno puta. Pročitajte ga još jednom za sebe u kontekstu današnjeg prvoga čitanja i osluhnite što ovaj psalam vama progovara. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudjevam. Gospodin je, Isus je moj gospodar. On je gospodar, on je iznad svakog gospodstva, iznad svake vlasti ovozemaljske je Isus Krist. On je moj gospodar i on je moj pastir. On mene vodi, ja sam mu važna, osvijesti to, ti si važan Gospodin i on želi tebe voditi kao tvoj pastir i ti u ničemu nećeš oskudjevati jer tvoj pastir je izuzetno moćan, snažan, tvoj pastir je sveznajući, ne možeš oskudjevati. Na poljanama zelenim daje tebi odmora, vidimo koliko mu je važno dobro naše duše i našega tijela. Na vrutke me tihane vodi, krijepi dušu moju. Stazama pravim on me upravlja radi imena svojega. Braće i sestre, osvijestimo, Gospodin upravlja mene svojim stazama, ne radi moje dobrote, radi moje vjernosti, radi mojih zasluga, već radi svojega imena, zato što je on vjeran dovijeka i zato što nas on ljubi dovijeka. Pa da mi je dolinom smrti proći, zla se ne bojim jer ti si sa mnom. Ovog stiha se sjetimo uvijek kada nam je teško, kada se bojimo. Da mi je i dolinom smrti proći, ja se zla ne bojim. I dolinom smrti. Zašto? Zato što sam obasjana licem svojega gospodara. Zato što me on vodi. I kroz dolinu smrti i kroz sve puteljke, kroz sve šumarke i kroz svu tamu moj će me Gospodin izvesti. Ja se ne bojim jer je moj Bog, moj gospodar, Sin Božji sa mnom. Tvoj štap, palica tvoja utjeha su meni. Dakle, znamo da će on svojom palicom nas obraniti ili
vratiti na pravi put. Utjeha je nama njegova palica, njegova sila, moć, snaga, ljubav, nježnost, brižnost. To je naš Bog. Trpezu predamnom prostireš na oči dušmanima mojim. Gospodin će već na oči naših neprijatelja prostirati trpezu pred nas. Pokazati koliko smo mu važni, koliko smo mu vrijedni, koliko je on brižan, koliko je nježan. Trpezu predamnom prostireš. Daće ti Bog u pravo vrijeme, u pravo vrijeme. Budimo strpljivi, nemojmo odustati prije samoga kraja naše bitke. Ulje mi glavo mažeš, čaša se moja preljeva. Vidimo koliko nježnosti, koliko ljubavi od našeg Gospodina u ovoj dolini suza i u ovoj dolini smrti kojom mi hodamo. Dobrota i milost pratit će mene sve dane života moga. Koje povjerenje? Imajmo i mi tako povjerenje. Dobrota i milost i mene će pratiti sve dane života moga. Zato što se pouzdajem u Gospodara Isusa Krista, u Boga izobilja. U Gospodnjem ću domu prebivati kroz dane mnoge, jer odlučujem biti u domu Gospodnjem, odlučujem slaviti Gospodina, klanjati se Gospodinu, ići na svete mise dnevno, tjedno. Dakle, braće i sestre, prebivajmo u domu Gospodnjem kroz dane mnoge, jer naš Bog je silan Bog. On je onaj koji nas čuva, koji nas vodi, koji nam daje mir, spokoj. Kada smo u Božjem duhu, onda smo u miru. Kada smo u duhu ovoga svijeta, u nemiru smo, u strahu smo, u taštini, u samovolji. Spasimo se od naraštaja ovoga, hodajmo sa svojim Gospodarom i prepustimo se njemu da nas on vodi kao dobar pastir. Pročitat ćemo čitanje prve poslanice svetoga Petra apostola. Ljubljeni, ako dobro čineći trpite, pa strpljivo podnosite, to je Bogu milo. Da na to ste pozvani, jer i Krist je trpio za vas i ostavio vam primjer da idete stopama njegovim. On koji grijeha ne učini, nit mu usta prijevaru izustiše. On koji na uvredu nije uvredom uzvraćao i mučen nije prijetio, prepuštajući to sucu pravednom. On koji u tijelu svom grijehe naše ponese na drvo, da umrijevši grijesima pravednosti živimo. On čijom se modricom izliječiste, doista poput ovaca lutaste, ali se sada obratiste k pastiru i čuvaru duša svojih. Riječ Gospodnja. Zaustavite video, osluhnite što vama progovara ova riječ. Ako dobro čineći trpite, pa strpljivo podnosite, to je Bogu milo. Kako, braće i sestre, dobro činiti i strpljivo podnositi? Možemo samo na jedan način, a to je da nam bude najvažnija volja Očeva. Ako ćemo mi u svome fokusu imati Božju volju, slaviti Boga, vršiti njegovo poslanje koje je utisnuo u nas, unatoč tome što drugi stavljaju prepreke na naš put, a mi hodamo putem Božjim. Znači, unatoč tome što nam se drugi opiru, unatoč tome što drugi ružno pričaju o nama, unatoč tome što nas ne podnose drugi, a mi strpljivo podnosimo samo zato što imamo u fokusu Boga, imamo u fokusu Božju volju, imamo u fokusu Božju ljubav prema nama i prema toj osobi zbog koje trpimo. Imajmo ljubavi zato što znamo da
sve te probleme koji dolaze pred nas trebamo proći da bismo vršili zadatak koji nam je Gospodin namijenio. I onda možemo prolaziti kroz ogovaranja, kroz ružno ophođenje s nama, možemo proći kroz sve zato jer želimo činiti ono što je Bogu milo, a Bogu je milo da vršimo njegovu volju i da strpljivo podnosimo sve one koji nas napadaju, koji djeluju protiv nas. Pa evo, braće i sestre, budimo zagledani u svojega Boga, u Isusa Krista, u poslanje koje je stavljeno u naše srce i strpljivo podnosimo one koji su u duhu ovoga svijeta, koji nas sputavaju, strpljivo podnosimo one koji nas ne cijene, ne validiraju na ispravan način. Nemojmo mi gledati njihovim očima, nemojmo gledati svjetovnim očima, nemojmo se isčuđavati kako mogu biti takvi, a mi smo samo činili dobro, mi smo samo vršili volju Božju, nego strpljivo podnosimo i gledajmo Božjim očima. Gledajmo Božjim očima osvješćujući. Pa naravno da mi se protivi ta osoba, naravno da ću je lako trpjeti jer ta osoba nije u duhu svetome, jer je u duhu ovoga svijeta, a meni je u stvari samo vršiti volju Očevu. Tada mi prestaje biti važno što me drugi pokušavaju sputavati, spriječiti da činim što je volja Očeva, zato što znam što je volja Božja i gdje mi je ići, i da moj fokus nisu moji neprijatelji, oni koji me sputavaju. Na uvredu nije uvredom uzvraćao i muče nije prijetio, prepuštajući to sucu pravednom. Braće i sestre, možemo li mi na uvredu uzvratiti da ne uvrijedimo? Možemo li mi kada neko nas uvrijedi prešutjeti? Možemo, i reći ću vam kako. Tako da dođete do ranjenog djeteta u sebi. Ranjeno dijete je u stvari izbezubljeno. Ono vrišti, plače i silno je uznemireno kada nas neko uvrijedi. Jer ako ćemo biti u emocionalnoj zrelosti, ako ćemo hodati u svjesnosti što se upravo događa, onda ćemo znati da onaj koji nas vrijeđa nije svjestan naše vrijednosti, našega poslanja, Božjeg prisustva u svima nama i u nama i u njemu. Nije svjestan što čini. Ako ćemo biti u emocionalnoj zrelosti. Ali svi mi imamo ranjeno dijete u sebi. Pa susretni to dijete i reci: ja te volim i sa ovom uvredom. Ja te volim i kada te podcjenjuju. Ja te volim i kada pogriješiš. Ti si moj, ti si moja, ja te neću napustiti. Budite blagi prema sebi kada niste reprezentativni onakvi kakvi biste htjeli biti. I budite nježni prema sebi kada vas drugi vrijeđa, prihvaćajući sebe i sa tom uvredom. Mučen nije prijetio kada nas drugi muče, braće i sestre. Evo, kada drugi čini nešto što je loše nama, prepustimo to sucu pravednom. Ne znači da mi trebamo biti pasivne žrtve, nego znači da nećemo prijetiti, poduzet ćemo sve što možemo da se maknemo od osoba koje nas ranjavaju, i to nam je dužnost, braće i sestre. Dužnost nam je izbjeći patnju koja se može izbjeći, i dužnost nam je prihvatiti okolnosti koje ne možemo zaobići. A sve ono loše što nam drugi rade prepustimo sucu pravednom. Nemojmo mi suditi. Nemojmo mi suditi. Primit ćemo brojne blagoslove. Bogu će biti milo
ako ćemo prepustiti sucu pravednom našu parnicu i naprosto hodati prema Kraljevstvu nebeskom, hodati u skladu sa Božjim glasom, sa Božjim zakonom, ne obazirući se na one koji nam prijete, koji nas muče, koji nas vrijeđaju. Samo gledamo u Gospodina i što Gospodin želi od nas u našim životima. On u tijelu svom grijehe naše ponese na drvo, da umrivši grijesima pravednosti živimo. Znači, Isus je naše grijehe ponio na drvo, da umrivši grijesima pravednosti živimo. On je umro za naše grijehe. Mi umrimo, braće i sestre, grijesima. Razapnimo svoje tijelo da ne padamo u grijeh, da ne padamo u pobunu, u mržnju, u nepraštanje, da ne padamo u blud i u sve ostale grijehe. Umrimo sebi i u pravednosti živimo. Živjeti u pravednosti znamo što znači. Živjeti u skladu sa voljom Očevom. Zato nas je, braće i sestre, spasio Isus od grijeha. Pa nije on uzalud sebe dao na križ. Dao je da budemo slobodni i da bismo vršili volju Očevu, da bismo došli u slavu Božju. Kada se probudimo u zagrljaju Oca, stvoritelja svojega, kada prijeđemo, kada se vratimo nazad u nebo. Čijom se modricom izliječi smo. Mi smo izliječeni njegovom modricom. Zahvaljujemo Gospodinu. Klanjajmo se Gospodinu i recimo mu, ti si gospodar mene, mojega života. Doista poput ovaca lutaste, ali se sada obratiste k pastiru i čuvaru duša svojih. Lutali smo, svi smo mi u nekom dijelu svoga života lutali, ali sada smo se obratili k pastiru, obratili smo se Isusu, svome kralju, svome pastiru, da nas vodi. Njemu podlažemo sebe, svoju volju, prepuštamo se njegovim putovima i čuvaru duša svojih i znamo da on čuva našu dušu, da je naša duša njemu važna, vrijedna. On je osobno čuva. Isus je čuvar tvoje duše, tvoj pastir i čuvar tvoje duše. Pročitat ćemo čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Reče Isus, zaista, zaista kažem vam, tko god u ovčinjak ne ulazi na vrata, nego negdje drugdje preskače, kradljivac je i razbojnik. A tko na vrata ulazi, pastir je ovaca. Tome vratar otvara i ovce slušaju njegov glas. On ovce svoje zove imenom, pa ih izvodi. A kad sve svoje izvede, pred njima ide i ovce idu za njim, jer poznaju njegov glas. Za tuđincem dakako ne idu, već bježe od njega, jer tuđinčeva glasa ne poznaju. Isus im pokaza tu poredbu, ali oni ne razumješe što im htjede time kazati. Stoga im Isus ponovo reče, zaista, zaista kažem vam, ja sam vrata ovcama. Svi koji dođoše prije mene kradljivci su i razbojnici, ali ih ovce ne poslušaše. Ja sam vrata, kroz me tko uđe, spasit će se i ulazit će i izlaziti i pašu nalaziti. Kradljivac dolazi samo da ukrade, zakolje i pogubi. Ja dođoh da život imaju, u izobilju da ga imaju. Riječ Gospodnja. Evo, braće i sestre, pročitajmo ovo predivno evanđelje, osluhnimo što nam progovara. Ovce slušaju njegov glas. Braće i sestre, mi slušamo glas Isusov. Pred njim ide i ovce idu za njim jer poznaju njegov glas. Mi prvo slušamo njegov glas da bismo išli za njim poznavajući njegov glas. Braće i sestre, ne možemo poznavati njegov glas
ako nećemo boraviti u njegovoj blizini i ako nećemo se intenzivno s njime družiti, svakodnevno družiti. Ako se svaki dan družimo sa Isusom, onda ćemo vrlo lako u ovom vremenu, u ovoj zbunjenosti, u ovoj buci, u ovoj zagađenosti bukom u kojoj se nalazimo, moći raspoznati Isusov glas, čućemo njegov glas. Dakle, braće i sestre, boravimo u blizini Isusa Krista kako bismo znali, hodajući u dolini smrti kojom hodamo kao putujuća crkva, da znamo prepoznati Isusov glas. Da znamo krenuti, da znamo stati kada to Gospodin kaže. On ovce svoje zove imenom pa ih izvodi. Braće i sestre, koliko nas je, koliko naraštaja je iza nas. Gospodin svakog od nas zove imenom. Imenom sam te zazvao, ti si moj, dragocjen si u mojim očima, ljubim te ja, govori Bog tvoj. Bog te je zazvao imenom još dok si bila u maternici svoje majke. Gospodin ti je udahnuo život. Koliko te Bog ljubi, imenom te zove pa te izvodi, imenom te zove. Toliko je silan i moćan i ljubujući i brižan naš Bog. Ja sam vrata ovcama. Ja sam vrata ovcama. Isus je vrata. Kroz njega nam je ući. Kroz njega dolazi spasenje, braće i sestre. I zato je važno da pričamo o evanđelju, o Isusovom trpljenju, smislu njegova križa i o njegovom uskrsnuću. On je vrata. Ja sam vrata, kroz zamet ko uđe spasit će se i ulazit će, izlaziti i pašu nalaziti. Važno je da otkrijemo, braći i sestrama, tko je Isus Krist i kako možemo doći do spasenja. Kroz zamet ko uđe spasit će se. Dakle, svjedočimo i osvijestimo veličinu i važnost Isusa Krista u životu svakoga čovjeka. Kradljivac dolazi samo da ukrade, zakolje i pogubi. Dakle, Sotona obilazi, sjetimo se, jučer smo čitali poput ričuće glava, da ukrade, zakolje i pogubi. To želi Sotona. Sotona svakoga od nas pokušava zavesti samo zato da bi nas pokrao, da bi zaklao nas i pogubio. Okrenimo svoja lica, svoja srca Isusu, svome Bogu. Jer on dođe da život imamo u izobilju, da ga imamo. Dakle, okrećući se Gospodinu, hodajući u skladu sa Božjim glasom i sa Božjim zakonom, mi ćemo imati život, ali u izobilju. U izobilju. Bog želi tebi izobilje. Pazimo, braće i sestre, da naša molitva za milost ne bude svrha sama sebi i da nas ne bi odvukla od Gospodina. Molimo i što god molimo kako bismo proslavljali Gospodina upravo kroz taj blagoslov. Uđimo sada u prisutnost Isusa Krista. On ovce svoje zove imenom pa ih izvodi. Čujmo Isusa kako poučava. Ti si među učenicima. I on kaže, on ovce svoje zove imenom pa ih izvodi. Vidi kako se okreće prema tebi. Izgovara upravo sada tvoje ime. Tvoje ime izgovara. Ustani. Pohiti njemu u zagrljaj. Potrči mu u zagrljaj. I reci mu, tu sam. Evo me. Isuse, evo me. Što mi je činiti, Isuse?
Kamo me šalješ? Reci mi, tu sam. Osjeti kako te Isus grli, ljubi tvoje čelo, tvoju kosu, tvoje lice i govori ti ja dođoh da imaš život u izobilju, da ga imaš. Govori Isusu, hvala ti Isuse, hvala ti Isuse. Za svaku svoju potrebu reci hvala ti što me uslišavaš, hvala ti što mi vraćaš zdravlje, hvala ti što spašavaš moje dijete, hvala ti što me oslobađaš moje ovisnosti. Hvala ti što me oslobađaš od mojih grijeha, opraštaš mi moje grijehe. Hvala ti što mi daješ izobilje, daješ mi kuću, stan, auto, što god mi je potrebno, hvala ti. Hvala ti na financijskom blagoslovu, hvala ti Isuse. Evo, braće i sestre, zahvaljujte, nabrajajte Isusu za sve milosti koje vam daje. Slavite ga, ostanite u njegovoj blizini koliko vam je potrebno, a mi idemo sada u molitvu po 5 točaka. Prva točka je zahvaljivanje. Hvala ti, Gospodine Bože, na daru života. Hvala ti što i danas otvaram svoje oči i što vidim. Hvala ti na tvojoj blizini i što me privlačiš k sebi. Hvala ti, Gospodine. Hvala ti za svaki blagoslov koji svakodnevno primam. Po svijesti, zaustavi video i nabroj blagoslove koje ti Gospodin svakodnevno daje. Hvala ti za svako dobro koje sam učinila. Hvala ti za svako dobro koje su drugi meni učinili. Hvala ti na svemu lijepom što sam doživjela. Sljedeća točka je pokajanje. Kajem se, Gospodine Bože, zbog svakog mojeg grijeha. Kajem se zbog moje samovolje, kontrole, mržnje, nepraštanja. Kajem se zbog moje oholosti, škrtosti, ljenosti, bluda, zavisti, neumjerenosti u jelu i piću, srditosti. Kajem se, Gospodine. Kajem se kada sam bilo koga ili bilo što stavila na tvoje mjesto. To su idoli i ja ih se sada odričem. Priznajmo, braće i sestre, svaki svoj grijeh. Iskreno se pokajmo za svoje grijehe i odimo na svetu ispovjed. Ako ne znate što biste ispovjedili, odite na stranicu Župe Šurkovac, napišite ispit savjesti i naći ćete knjižicu velečasnog Marinka Miličevića gdje je opširan i jako dobar ispit savjesti. Sljedeća točka je posvećenje. Posveti me, Gospodine Bože, jer si ti svet. Ja ti posvećujem sebe, svoje talente, svoj dan, svoje današnje odluke, svoje oči, svoje uši, svoja usta, svoje srce, svoje ruke, svoje noge, svu sebe. Posvećujem ti svoje bližnje, svoga muža, svoju ženu, svoju djecu, svoje roditelje, djedove, bake, braću i sestre. Njihovu djecu, njihove parove. Posvećujem ti svoje prijatelje, svoje kolege, svaku osobu koju ću danas sresti, Gospodine, ja je tebi posvećujem. Ostanite u posvećivanju koliko vam je potrebno. Mi idemo na sljedeću točku, to je molitva za milost. Prvo što molimo je
Molim te, Gospodine Bože, da vršim volju tvoju. Molim te da tebe proslavljam svojim životom. Hvala ti, Isuse. Slavim te, Isuse. Dalje što molimo, moleći za milost, molimo kao da smo primili. Pročitajte Markovo evanđelje 11. poglavlje 24. redak. Molite kao da ste primili i dobit ćete. Ako molimo za bračnoga para, da susretnemo, dobijemo bračnoga para, zahvaljujemo Gospodinu što je tu, što je pored nas, što nas tješi, što nas ljubi, obasipa svojim dobrima, svojom milosrđem, svojom dobrotom i zahvalimo mu što ima para za nas u vjeri. Znam da imaš za mene osobu. Hvala ti na tome. Hvala ti što imaš osobu koja će meni odgovarati i koju ću ja odgovarati, koja će mi biti vjerna i koju ću ja biti vjerna, koju ću željeti udovoljiti, odgovoriti na potrebe. Tako će i ona meni. Hvala ti što ćemo se dobro razumjeti, radovati jedno drugome, puno smijati, otkrivati svaki dan nešto novo. Hvala ti, Gospodine Bože, hvala ti što ta osoba hoda sa mnom prema tvojoj nebeskoj domovini, prema tvome kraljevstvu. Hvala ti što si ti u središtu našega odnosa i što pomažemo jedno drugome da dođemo u raj. Hvala ti, Gospodine, slavim te, Gospodine. Hvala ti, raduj se, vjeruj. Ostani u molitvi koliko ti je potrebno, za bilo koju potrebu koju imaš, u zahvalnosti, u radosti. A mi ćemo sada moliti za svoju djecu. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao, ja sam put, istina i život. Molimo te, budi put, istina i život našoj djeci. Vodi ih, nadahnju ih, da oni tebe proslavljaju svojim životima, da oni otkriju svoje poslanje. Djevice Marijo, zaogrni svako naše dijete svojim plaštem ljubavi. Štiti ih od nasrtaja zloga. Sveti Mihaele, štiti ih, anđeli čuvari, čuvajte ih. Ostanite u molitvi koliko vam je potrebno, a mi idemo u ratničku molitvu. Zazovimo Duha Svetoga. Dođi, Duše Sveti, dođi sada, spusti se na nas. Mi ti se otvaramo poput praznih posuda da se ti izliješ u nas, da se nastaniš u nama. Dođi, Duše Sveti, djeluj sada, djeluj, Duše Sveti. Molimo jezicima šarabarija, šanšarabarija, paraharija, talalahala, talahalaj, harambaraharaj, šarabarija, tarakalej, tarakatarana, tantalahalija, halambalahalaj, parakatarakataranija, parakatarakataranej, šarabarej, šarabarej, šanšarabarej, talahalija, halambalahala. Slavimo tvoje sveto ime, Gospodine. Molite u jezicima. Odrecimo se u ime Isusovo. Odričem se duha straha, odričem se duha optuživanja, mržnje, odričem se duha sebičnosti, duha srama, duha krivnje, odričem se duha okultizma, duha bolesti, duha bluda, odričem se duha ljenosti, duha ovisnosti, navezanosti, bijesa u sveto i moćno Isusovo ime. Neka je prekinut sada svaki utjecaj zloga nad tobom i nad tvojom obitelji. Svako generacijsko prokletstvo u sveto ime Isusovo neka je sada prekinuto. Svaki urok, čaranje, vištičarenje, svaka magija neka su u sveto ime Isusovo sada prekinuti. Neka odstupi od tebe duh mržnje, nepraštanja, srama, krivnje. Neka odstupi od tebe duh okultizma i okultnih praksi. Neka odstupi od tebe duh bolesti, depresije, tjeskobe, smrti, suicidalnih, prisilnih misli,
primi oslobođenje u ime Isusovo. Neka odstupi od tebe duh siromaštva, neka odstupi od tebe duh pornografije, bluda, nevjere, samozadovoljavanja. Primi oslobođenje u ime Isusovo. Neka odstupi od tebe duh pedofilije, homoseksualnosti. Presjecam svaku vezu s tobom. Perem te krvlju Kristovom. Primi oslobođenje u ime Isusovo. Neka odstupi od tebe duh ovisnosti. Presjecam svaku vezu s tobom. Primi oslobođenje u ime Isusovo. Neka odstupi od tebe duh navezanosti, duh bijesa, duh smušenosti. Primi oslobođenje u moćno Isusovo ime. Razbijam pečat autoriteta nad tobom da ne vrijediš, da nisi željen, potreban, lijep, lijepa. Primi oslobođenje u ime Isusovo. Razbijam pečat neženstva u sveto ime Isusovo. Primi oslobođenje. Prikažimo Gospodinu sada svoje bolesti. Stavimo na ruku na mjesto gdje nas boli. Gospodin te ozdravlja od svakoga tumora, od svakoga raka. Primi ozdravljenje u ime Isusovo. Gospodin ozdravlja bronhije, Gospodin ozdravlja od astme. Alergije se povlače, nestaju u sveto ime Isusovo. Gospodin oslobađa jednu osobu od straha, od fobije. Uši se otvaraju u sveto ime Isusovo. Primi ozdravljenje. Raduj se u Gospodinu i svjedoči. Noga ozdravlja, noga ojačava u sveto i moćno Isusovo ime. Napokon možeš hodati. Raduj se u Gospodinu i svjedoči. Dojke ozdravljaju u sveto ime Isusovo. Crijeva ozdravljaju. Povlače se rak crijeva u sveto i moćno Isusovo ime. Metastaze se povlače. Raduj se u Gospodinu, svjedoči svoje ozdravljenje. Gospodin ozdravlja od migrene. Evo, braće i sestre, nastavite moliti za sebe, za druge na isti način. Na koncu zapovjedimo svakom zloduhu koji imenujemo svakog zloduha i zapovjedimo u ime Isusovo. Zapovjedam ti, duše psovke, van iz mene, odlazi pod nož Isusova križa, u moći Isusova ime primamo oslobođenje. Duše bluda, van iz mene. Duše homoseksualnosti, presjecam svaku vezu s tobom, u ime Isusova primam oslobođenje. Duše mržnje, nepraštanja, van iz mene. Duše alkoholizma, ovisnosti, izlazi iz mene van. Ja te vežem za dno Isusova križa, u sveto ime Isusova primam oslobođenje. Nastavimo moliti, braće i sestre, na isti način. Odimo svakako danas na svetu misu, radujemo se u Gospodinu, zahvaljujemo Gospodinu i hodajmo, braće i sestre, u riječi. Imajmo svoju remu i hodajmo u toj remi. To je proroštvo za nas. Ostanimo u Božjem blagoslovu. Do sutra.